predsjednica Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke najavio, znači, na jednostavnim putem, ovdje za ovom govornicu, pa sam to poslao preko tajnika Skupštine e-mailom, da mi se dostave imena i prezimena stručne spreme savjetnika koji su zaposleni u institucijama, znači u Vladi, u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke. Pa i prošli put kad sam bio za govornicom na tu temu, sam rekao nešto da sam dobio odgovore od većine, što sam bio zahvalan. Tada odgovor nisam dobio od Ministarstva financija ovdje od nadležnog ministra, nisam dobio ni do dan, ni do dan danas. Ali evo, nije poanta to. Dobio sam među vremenom, naša zamjenica predsjednika Skupštine je isto tako poslala mailom odgovor, znači, na ovo pitanje. Prije nekih godinu dana smo donosili pravilnik o unutarnjem ustrojstvu Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke, jer su predviđene pravilnikom o ustrojstvu i mjesta za savjetnike, pa i o njihovoj stručnoj spremi, gdje se moglo primiti i sa srednjom stručnom spremom, i sa višom, i sa visokom. Vi, predsjedniče Skupštine i zamjenica predsjednika, vi ste stvarno postupili pa ste primili po jednog savjetnika sa srednjom stručnom spremom, srednjom ekonomskom, mašinskog bravara, pa ste primili sa višom stručnom spremom i po jednoga sa visokom stručnom spremom. Znači, ukupno 6 ovih savjetnika. Pa mene zanima malo kad, možda ćete mi vi dati ovako ovaj komentar, zanima je malo i odgovor. 2017. bruto plaća u Skupštini je bila 575.000 maraka, 2018. 603.790. 2019. 833.000 maraka, 2020. 848.000 maraka. Znači, ovo piše u zakonu. Ovo što sam ja prošao, piše u zakonu. Glasao sam ja za proračun, sam bio suzdržan ili o zakonu. I na kraju izvješća o Skupštini piše uvijek da je 28 uposlenika u Skupštini. Plaća se povećala 5% od 1.9. prošle godine, a ovdje imala se plaća povećala 270.000 kolete minima. Tamano i 6 savjetnika košta 270.000 maraka. Ja sam siguran, uvjeren, da naša zamjenica, gospođa zamjenica predsjednika, da ona ne poznaje svoje savjetnike. Uvjeren. I da se pita kako je ona naša čovjeka u Rakitnu, koji je završio višu školu sa 25 godina, pa ovaj jedan završio visoku školu sa 35 godina, ova jedna srednju školu sa 21 godinu, ja sam se stvarno pitao, gdje je naš takve savjetnike? Kako to, da su se baš potrebili sa svolikim drugim školovanjem, pa nisu baš ni mladi. Evo, ja sam uvjeren da gospođa Ivana Zavinca, ona ne poznaje ove savjetnike. A kamo li da nam sad tajni izvuštenju ljana pokaže gdje oni sjede? Evo, ja bih zamolio jedno povjerenstvo iz svih stranaka, s tim iz HDZ-a bude najviše, da nam sad ovog momenta s novinarima koji su ovdje, da nam pokaže gdje sjede ti sad. Ako možete, evo, ja bih bio jako zahvalan, jer vidim, je li, do proračunu se znatno povećala sredstva opoziciji plaća, 270.000 maraka, a piše 28 zaposlenih. Kako to? Zakon nije to pravilnik, nije to nešto, to je zakon, najbitniji zakon koji donosi ova skupština, koji prije mjesec dana nam donesu zakon, znači, to je proračun, jel, i zakon o izvršenju proračuna. To su najbitniji zakoni koji donosi skupština. Ovo što prsta piše u zakonu. Stavno 28. Ovo bitno, da je 28, onda će plaćati jedno poveća 45. Ne, ako ovo prebije. Ove neke stvari nisu jasne. Mislim, možda sam ovo elaborirati, možda sam prekoračio ovo vrijeme, gledam li, ali moramo ovakvim stvarima raspraviti, kolege zastupnici iz Skupštine. A vi ste se uspavali. Ja ću predložiti da se ukinu profesora mandata, znači da zastupnici ne budu Skupštine, zato nemaju plaću. Da razgovaraju, iz ovog mi je ovaj predsjednik kluba, pa moje slobode da nastupi ovdje, inače da je nekoj drugoj ostavi profesora zastupnika, mogla bi ostati bez tog profesora mandata. Ali ovo su nelogične stvari. Ne možemo mi ovdje sad da mi dužima govoriti, evo sad ćemo mi reći, ministar će reći kako nema novca. Evo sad će ministar reći, sad će reći, a to što taj reći, kako nema novca, više od 400.000 maraka. Pa nemojte. 20 savjetnika ima, ne znam koliko ministarstva financija, evo sad će predsjednik ovaj ministar MUP-a
prošlo smo nedjelje. Da je primio savjetnik, ima već jedno da je primio, da je primio. Još jedno sam, 20, znači garantiram da ih 10 neće. Dobili smo mi odgovor iz ministarstva financija, ali evo nismo proslijedili vama, u što skorijem roku će biti proslijeđeno, tako da moje krivice. Ja, s materijalima šaljemo malo više na primu pa pošaljimo, ali dobit ćete odgovor, dobili smo ga iz financija. Što se tiče plaća skupštine, vi znate da u taj dio bruto plaće ulaze i baš, što ste malo prije spomenuli, profesionalni mandati, tako da stručna služba ima određen broj ljudi koji se ne mijenja u većanci godinama, ali znači broj profesionalnih mandata i kako varira od jedne godine, znači 2019. znači to sam zastupnika iskoristio priliku na bijeli kruh, tako da to i tekako mijenja plaću, to je bilo ti par savjetnika. Ja znam da zamjenica poznaje svoje savjetnike, ipak i HDZ velika stranka sa dosta koalicijskih partnera, tako da mi surađujemo i svakako poznamo koji šta nas i zašto sad. A evo ja ću samo jedan prijedlog, predsjedniče. Ja mislim da nama zastupnicima treba napraviti jednu edukaciju o tom šta je regulirano sistematizacija radnog mjesta, šta je regulirano zakon. I da mi to svi znamo. Puno manje bi bilo vaših priča. Kolega Leko, on je čini se čak i najstariji zastupnik. Dugo pamti i onaj sustav tamo. Sistematizacija, šta je sistematizirano? Čini se da mi starstvo pravo su tome sistematizirano na tri savjetnika. Ali ne imamo tri savjetnika. Ovi savjetnici u kojima sam nagovorio, kad su završili fakultete i škole, da su slučajno studirali medicinu i stomatologiju, ne bi nikad završeno. Ja sam završio tek na fakultetu 35 godina, pa ovaj specijalizaciju, tamo bi došlo vrijeme za biro. Znači, ja sam kroz ovu nekak komentar na analizu govorio o više stvari. Ja, što znači, sistematizirat ćemo nešto. Jel, ja kažem, zakon tamo pišu to što smo mi dvijeste u drugu ja. Nemamo 28 uposlenika. Stavit ćemo, ja sam vidio na mladu cijelo vrijeme sam se pitao odakle 60 uposlenika su pošli. A to su pripravnici. Znači, svi su pripravnici na 60, okej. Okay. Ali zato nema pripravnika tamo. Znači, svi se ovdje vladi i raspoređeni su ovaj ovdje, ovaj ovdje. Ja sam pitao šta je predstavnik, što će ja. I 36 je čini mi se puno, a tu 60, ali to su pripravnici. Prema tome, znači, i druga ministarstva ima, imaju se sistematizirano, ima se godine, dva, mjesece, čini se, jedan savjetnik, samo prosto, da mogu primiti tri savjetnika, ali evo ovo, još kada velika stranka, veliki koalicijski partneri i velike, znači, obaveze u tim ljudima, znači, to je. Zahvaljujem, i ja napomnijem da mi kao skupština imamo